Ljudi, nije sve izgubljeno. Kako su se naši borili u ona vremena, borit ćemo se mi u ova. Život je borba, budućnost pripada nama, pobjednicima. Dragi prijatelji, moji današnji gošće su Nada Šikić, predsjednica stranke Hrvatsko bilo i prva na listi za domovinu u drugoj jedinici i Zorica Gregorić, treća na listi za domovinu u drugoj izbornoj jedinici. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Dobar dan, lijepi pozdrav. Može malo glasnije. Gospođo Šikić, kažu analitičari da su slabe šanse za ovu vašu, našu listu. Koji su motivi, zašto ste se odlučili kandidirati na izborima? Pa ja bih prvo rekla da se jako osjećam ugodno za ovim stolom, jer smo svi na listi Hrvatskog bila. Tako da je to jedna od najboljih promocija za Hrvatsko bilo koje je. Kao drugo, analitičari su vrlo nevjerojatni. Naprimjer, kad pogledamo da stranka Ivana Pernara nosi 48%, a HDZ ispod 20%, te analize su vrlo neobične koje stižu. Pa onda selektivno se uzimaju one koji im odgovaraju, koji im ne odgovaraju, ne uzimaju. Koliko ja vidim, prate samo 5 stranaka kontinuirano za koje oni smatraju da će uzeti nekakve saborske mandate, a mi svi ostali smo ispali izvan analiza. Premda u stranci Hrvatsko bilo kao i u koaliciji za domovinu ima jako puno kvalitetnih kandidata koji će sigurno birači prepoznati. Gospođo Gregorić, koji su vaši motivi da se evo, ovako aktivno u politiku uključite? Ponajprije zato što Hrvatskoj trebaju iskreni i pošteni političari koji neće obećavati nego će nešto poduzimati. Za stranku Hrvatsko bilo i koaliciju za domovinu sam se odlučila prije svega jer je moja predsjednica, gospođa Nada Šikić, osobi za koje stoje rezultati. Dakle, ja biram, a također i poručujem s ovog mjesta ljudima da biraju one koji imaju rezultate, a ne one koji prodaju prazne i šuplje priče. Hrvatskoj to ne treba. Hrvatskoj trebaju ljudi iza kojih stoje rezultati, koji rade i koji doprinose boljitku naše domovine. Gospođo Šikić, kažu neki da je pojava ovakve jedne liste razbijanje desnice, da će, dakle, evo, da to vrlo vjerojatno će loše proći i da će po Dontovoj metodi zapravo pojava ovakve jedne stranke samo nagraditi onoga prvog na listi, a to je najčešće HDZ, možda neka SDP-ova koalicija, tako. Oprostite. Stranka Hrvatsko bilo je u stvari nastala od različitih stranaka i različitih ljudi koji su bili nezadovoljni u svojim matičnim strankama. Mi njih sigurno ne razbijamo, nego okupljamo. Koalicija za domovinu je sastavljena iz dijelova HSS-a, HSP-a i najčešće HDZ-a. Jedan veliki broj članova naših je došao iz Domovinskog pokreta. Prema tome, to su sve ljudi koji nisu našli u tim strankama negdje svoj politički izričaj kojim smatraju da je za njih primjeren. Pa evo, najeklatantniji primjer je gospodin Ante Prkačin, koji je naš saborski zastupnik, koji je bio vrlo nježan u odnosu na svoje razloge zbog kojih je izašao iz Domovinskog pokreta, a prave razloge ću vam sasvim sigurno reći sam. Predsjedništvo naše stranke je njemu naredilo da on stupi u komunikaciju sa Domovinskim pokretom i pokuša napraviti nekakvu koaliciju. On je, sad ne znam da li je razgovarao sa gospodinom Radićem ili sa gospodinom Penavom, rečeno je da će se javiti, međutim do razgovora nikakvog nikad nije došlo. A u čemu je stvar? Kako to da hrvatska desnica iz izbornog ciklusa u izborni ciklus stalno ide o tako 3, 4, 5 frakcija razjedinjena i to nekako najviše pogoduje
i HDZ-u i ljevim koalicijskim. Pa evo, ja sam bila jako iznenađena, na primjer, stare hrvatske stranke kao što je HSS, ima ih 17 u ovom trenutku, koji su svi samo 17, koji su u ovom trenutku mahom svi krenuli izlaziti iz matičnog HSS-a, upravo zbog predsjednika stranke, koji, oni se ne slažu sa politikom koji vodi vodstvo stranke, a ne mogu promijeniti to vodstvo, jer je to na taj način organizirano da se to ne može. Tako da njih tisuće članova izlazi van iz stranke, jer pa ne događa se drugo ništa ni u drugim velikim strankama. Mi u Hrvatskom bilu smo to doista demokratizirali, tako da, pa evo, vi ste bili sudionici toga, da uvijek se izabire najbolji kandidat koji je tu, i to sa suglasnim predsjedništvo. Nikada ja kao predsjednica sama ne biram, ne sastavljam liste, jer je to velika moć u rukama jednog pojedinca koji onda radi šta hoće. Jel? Mi smo to već vidjeli kako izgleda u hrvatskoj politici kad neko kaže ja mogu šta hoću. Jel? Mi se protiv tog zaista borimo. Je li sastavljanje tih izbornih listi ponekad nalikuje na onom čerupanju ili recimo odnošenju plijena iz hajdučke razbojničke špilje? Nažalost, u Hrvatskoj ja mislim da nisu ni druge zemlje nešto bolje. Politika se svela na politikanstvo. A kada politikanstvo preuzme glavnu riječ, onda između ostaloga i sastavljanje lista je nešto što je se svodi, dakle, na to, na nekakve dogovore iz interesa ili ne znam što sve ne. Ono što je mene zapravo privuklo Hrvatskom bilu i koaliciji za domovinu je kad sam vidjela zapravo ko ide na liste, da se ovdje gleda o kvaliteti ljudi, da se ovdje gleda što stoji iza tih ljudi, što su oni do sada napravili. Dakle, ponavljam, nisu bitne prazne i šuplje riječi, nije bitna pozicija, zauzeti poziciju i ne micati se, ne znam, evo imamo Radina koji s ponosom se ističe kako je on od početka zapravo uspostave naše domovine do danas vječni saborski zastupnik. Što je on to dao? Osim što ima status vječnog saborskog zastupnika. Ono što je važno i što ja naglašavam, što ću uvijek naglašavati, polazimo s afirmativnom stajališta i stoga da se na listama nalaze ljudi koji su se dokazali, koji su iskreni domoljubi, ali koji imaju rezultate, koji su nešto napravili. Takvi ljudi trebaju Hrvatskoj. Jesu li ljudi u Hrvatskoj podijeljeni u dvije skupine, patrici i plebejci, znate, ono, elita i ono, kako se veli, raja, pa smo mi zapravo Hrvati svi nekak plebejci, ako se ne. Ja bi prije rekla da su podijeljeni u idealiste i interesente. Jel? Da. Idealisti su oni koji će živjeti i disati za Hrvatsku, a interesenti su oni koji će se dokopat vlasti, moći, pozicije da bi zadovoljili neke svoje osobne interese i nastavili tako, dakle, osigurali generacije svojih potomaka bez apsolutno ikakvog obzira prema državi, domovini i svom narodu. S obzirom da se iz izbornog ciklusa u ciklus uvijek ponavlja ta situacija da je taj jedan nacionalni politički milje podijeljen u više frakcija, to prestaje biti slučajno, to prestaje izgledati kao da je slučajno. Ne? Sad mogu tu biti neki veliki egotripovi pojedinih predsjednika stranaka koji su toliko veliki da u njihovu blizinu nitko ne može prići, ne? Ali može biti to stalno, već koliko, 2-3 desetljeća se skoro ponavlja takva jedna situacija, pa i kroz povijest možemo neke primijeviti. Je li moguće da se može govoriti kako su hrvatske desne političke opcije izbušene nekim nehrvatskim interesima, možda od nekih interesnih lobija, pa do recimo i nekih obavještajnih stranih sustava kojima Hrvatska država, suverena, snažna, nije dio njihovog plana? Pa ja ne mislim da se to događa samo sad i ne mislim da je u politici ništa slučajno.
Prvo što smo vidjeli, to je krenulo sa razbijanjem HSP-a već 90-ih, jel, pa onda je krenulo sa razbijanjem svih starih političkih stranaka, tradicionalno hrvatskih. Jedan od razloga naše koalicije to je da u ovoj kaotičnoj situaciji u kojoj se mi nalazimo, koja na jednom brdu imamo nekog za kažu da je proruski orijentiran, na drugom brdu imamo nekog za kažemo da je probriselski orijentiran, pa mi smo odlučili biti treće brdo koje je prohrvatski orijentirano. Pa pokušati koraknuti jedan korak unazad, vrati se na oca domovine Ante Starčevića, vrati se na Stjepana Radića i na prvog hrvatskog predsjednika doktora Franju Tuđmana i okupiti hrvatski narod. Ja ne mislim da je narod suštinski podijeljen. Narod je neinformiran, jer ono što bi trebalo spadati u nacionalnu sigurnost, to je i što bi trebalo spadati pod obavještene službe, to je uopće informativni rat koji se vodi kod nas. Ja ne znam da li je moguće da se uopće u Americi proda CNN, to nisam čula da bi uopće postojalo kao mogućnost. Mi smo prodali naše sve medije, vi u medijskim kućama ne možete izgovoriti ništa što je prohrvatski. Evo, kod osnivanja samog su nas prozvali ekstremno desnom strankom. Ja ne znam koji to ekstremizam poziva na zajedništvo, poziva na rješavanje problema referendumom, koji poziva na jedinstvo hrvatskog naroda. Kako to može biti ekstremno? To ne može istu rečenicu stati. Ne? Pa evo sad kad pogledamo što se dogodilo nedavno na Plitvicama, je strašno. No, mislite kad je Zoran Milanović napao generala Josipa Lucića? Pa da, mislim, u stvari je strašno da je to HDZ privatizirao kao svoj skup, navodno, nikog nisu pozvali. Međutim, jasno je da je to izborna jedinica Tome Medveda koji je došao dole u pratnji svoje koje je dole i oni kontinuirano rade svoju promidžbenu kampanju u vreme odrađivanja poslova. Neprirodno je da nije prozvan predsjednik države, neprirodno je. A još je neprirodnije da su uz njega stali generali zato što svako od njih očekuje neku mrvicu ponosa koju treba poštivati. Pa zar je problem jednom generalu dati počast jednom godišnje da prisustuje nekakvom skupu gdje je on bio i što je zaslužan za ta događanja? Znam da je bila velika polemika vezana uz generala Rojsa. Pobogu, pa on je u toj akciji ranjen. Zar nije normalno da on bude pozvan, a nije bio pozvan? I sad na jednu lijepu riječ Milanovića kaže se kako je on Milanovićev čovjek. Nije, Rojs je svoj čovjek, koji svi generali drugi. Ja. A dobro, evo, sad je ta slučaj, i sad tu je nekako Milanović uletio, pa jedne generale pohvalio, druge pošpodio, recimo Josipa Lucića je nekako kvalificirao kao stranačkog, a ove druge gledao kao generala. Mislim, evo, ja sam bio na Plitvicama kad se dogodio taj Uskrs, vidio sam Rojsa tamo, vidio sam i Josipa Lucića, ali Zorana Milanovića nisam vidio. Iako su njegovi vršnjaci bili tamo na Plitvicama. Ne? I sad, otkud njemu moralno pravo da prvo stvara nekakvu podjelu među generalima, a drugo da ih na bilo koji način diskvalificira? Ne? Stara narodna je podijeli pa vlade. Pa kako bi on došao na to brdo da nije dijelio, uvijek pokušavao dijeliti ovaj narod. Osim toga, nemojmo zaboraviti da je odlazeći sa najneuspješnijeg premijera u Hrvatskoj, poručio Hrvatskoj stvorit ću vam pakao. I on ga stvara iz dana u dan, otkad je otišao, otkad je zasijao na Pantovčak. Nemojmo zaboraviti da Zoran Milanović je predsjednik koji zapravo je nelegalan predsjednik. On nije položio prisegu na način na koji je ona propisana. To se stalno zaboravlja. Da bi unio razdor, da bi te agende dakle, nametao,
sve ono što zapravo nema nikakve veze sa Hrvatskom kao državom, kao nacijom, sasvim je meni apsolutno nije čudno što on radi u zadnje vrijeme. Dakle, od izuzetnog ljevičara pretvara se u ekstremnog desničara, u nekakvog čvrstog dečka koji stalno prijeti nešto, naravno na riječima, jer mislim da bi pobjegao i od malo jačeg dječaka. Tako da, apsolutno nije čudno način na koji on zapravo pokušava obmanuti i unijeti jedan... cijela ova priča je zapravo pokušaj obmane i toga da se ljudi jednostavno, da ne znaju da, ni što, ni gdje, ni kako. Ono što je bilo recimo crno, sad je crveno, ono što je bilo bijelo, sad je crno. Da. Dakle, to su, što je planirano. Što mislite da, s obzirom da je međunarodna situacija dosta onako nestabilna, s obzirom da u našem susjedstvu ne cvatu ruže kad je po pitanju neka miroljubiva politika, ta naoružavanja zvjetskanja oružjem, od Crne Gore, Kosova, Dodik stalno prijeti da će tamo u Bosni i Hercegovini staviti Republiku Srpsku pod mišnicu i pobjeći van. Recimo da izbije ponovo rat u Hrvatskoj. Ne? Bili sada primjerice Zoran Milanović ili Andrej Plenković ili cijeli niz većine hrvatskih političkih vođa na hrvatskoj političkoj pozornici koji nisu bili u Domovinskom ratu aktivni, nego su se sklonili u nekakvu zavjetrinu, bili u toj novoj nekakvoj mogućoj situaciji, iskoristili priliku pa se pokazali kao pravi junaci ili bi ponovili isto ono što su napravili prije 30 godina i krivinu lovili. Dakle, ja mogu jamčiti da Zoran Milanović nikad ne bi bio u poziciji našeg prvog predsjednika, doktora Franje Tuđmana, koji je išao na prve crte. Nemojmo zaboraviti da je Franjo Tuđman bio na prvim crtama u vrijeme Domovinskog rata. Zoran Milanović to definitivno ne bi, ako ne bi pobjegao, bio bi negdje duboko u bunkeru, kao i neki zapovjednici koji su isto tako rat proveli u bunkerima, a sad se busaju u unačka prsa kako su veliki stratezi i tako dalje. Kršili... Mogu li ja sam reći? Pa ja bi u stvari zamolila Boga da on ne bude u toj prilici da nas vodi. Zato što on je vrhovni zapovjednik vojske. Ja znam da je vrhovni. Ali sutra da izbije rat, šta? On je tu, ja bih lijepo koji... molila da to preuzmu oni koji to znaju raditi. A po ustavu je on taj. Dakle, on jeste on po ustavu, ali nadam se da će nam Bog pomoći i da on to neće raditi. Zato što ja mislim da je to, da je vođenje rata obrambenog u kojem mi nemamo ni granica, u kojoj su naši prostori prazni, u kojem nemamo oružja, u kojem nemamo vojske, u kojem nemamo policije, u kojem nema služenja vojnog roka već od 2013. Kad? Ne. Naša mladost ponovo bi trebala ginuti. Nemojmo zaboraviti da je Zoran Milanović rekao da su za ovu Hrvatsku ginuli samo krezubi i neuki. Toliko cijeni te ljude koji su krvlju platili domovinu koju on sad predsjednik. Ali evo sad on se uključuje u izbornu kampanju, najavio da će biti predsjednik vlade, da će biti mandatar. Evo sad, krši li on tu ustav? On to nešto kao gospodin Kulakušić, on bi isto bio i predsjednik vlade i premijer i vodio bi sud i sve bi on u jednoj objedinio. Možda bi trebao ipak konsultirati Putina, on to sve radi uspješno. Da, i to više mandata. Bio jedan Adolf koji je slično stvar. I Adolf slično. Dobro, Adolfa nema, ali Putin je tu. Da, za sada. A dobro, krši li on taj ustav koji bi trebao biti nekakav okvir po kojem se svi ponašamo, tu su definirane vrijednosti, ciljevi države, naroda, ne? Ustavni sud koji to onda tumači, objašnjava, koji u međuvremenu posla upozorenje da on to ne bi smio raditi, on to ipak radi dalje. Ne? Pa ja mislim da taj ustav i zakon u ovoj našoj domovini vrijede za vas i mene. A bojim se da za pojedince ne vrijede, da će on opet napraviti ono što on bude htio i postaviti upitno uopće odluke Ustavnog suda, ma kakve one bile. Tako da nas u svakom slučaju čeka kaos i to je planirani kaos. Evo zadnjih dana u
tim dobro obavešteni krugovima širi se onako jedan, sad je li to trač ili nešto više od toga, da postoji opcija da ovi izbori ne budu provedeni regularno do kraja, nego da upravo zbog ovakvih Milanovićevih eskapada Ustavni sud pod, evo, neki kažu nalogom HDZ-a, neki kažu Vladimira Šeksa, preko Miroslava Šeparovića se ipak ohrabri i donese nekakvu mjeru protiv njega, poništi listu, poništi izbore ili na neki drugačiji način kazni Zorana Milanovića. Što mislite, koliko je ta opcija vjerojatna? Pa moguće je da će to Ustavni sud čak i napraviti, ali ja nisam sigurna da će to poštivati Zoran Milanović, jer on ne poštuje institucije Hrvatske države. Pa ja kažem da mi ulazimo u kaos i da je taj kaos planiran. A bojim se da je to vezano uz geopolitičku situaciju oko nas. Prije 30 godina su bile velike promjene koje na valu tih promjena geopolitičkih je predsjednik Franjo Tuđman uspio stvoriti Hrvatsku državu tako što je objedinio cijeli narod. A kome bi to odgovarao kaos u Hrvatskoj? Pa onom ko želi ovu domovinu našu rastočiti. Ja, tko su ti? Ima ih više ili je samo jedan? Ja mislim da ih ima više. Evo, ja sam nabrojila dva brda, ne znam ja šta se još iza brda valja. Mislite da je predsjednicima države i vlade u interesu rastočiti Hrvatsku državu? Ne znam, ja znam ono što ja osjećam. To ne znači da je to istina, jel? Ja naprosto osjećam da se neke stvari događaju koji nisu u interesu ove zemlje. Što? Jel, pazite, nije moguće da u jedan HDZ kojim smo mi doživljavali sve kao nekakvu desnu opciju. Ja doista ne znam šta je sad više desno u HDZ-u. Godinama sam bila član HDZ-a, što je tu desno? Ko je to suveren? Ili ministar obrane desno? Pa ne znam, ne znam ni da li on desno. Bio je i bio je na pravoj strani kad je trebalo i on je zaista stao u obranu domovine svoje. Međutim, sad ja ne znam više što se događa. Mi smo izgubili suverenost u svakom pogledu. Što misliš, zna ne bi bilo bolje da kažu da je osnivanje HDZ-a, kad su ušli na vlast, onda, ne znam, 80-90 tisuća bivših članova Saveza komunista ušlo u HDZ. A što mislite da se, recimo, dogodilo da su svi pravaši, sva ona emigracija koja je bila u nekoliko stranaka predstavljena, da su svi oni ušli u HDZ i onda ga iznutra onako mijenjali? Mislim da se to negdje i mora dogoditi. Zato što u Hrvatskoj sa otprilike 3,5 miliona stanovnika je u Hrvatskoj otprilike 5 miliona u dijaspori. Mi moramo ići na promjenu izbornog zakona. Mi ne možemo dozvoliti da, ne znam, tri predstavnika srpske stranke, ne, srpske stranke koju vodi Milorad Pupovac, koji je osnovao ratni zločin od Goran Hadžić, upravljaju našom državom. To je nakaradno. Ja mislim da je on osigurao sebi, a i tih par posto ljudi koji glasaju za njega, pokoljenjima sve što im je trebalo na uštrb hrvatskog naroda. Prema tome bi trebalo uključiti i dijasporu koja sigurno doprinosi razvoju Hrvatske sa svojim znanjem, iskustvom, novcem u krajnjoj liniji i dozvoliti njima sasvim sigurno da imaju, pa barem ako ovi imaju tri, pa da barem oni imaju 10 mjesta u saboru. Sad kad spominjemo Milorada Pupovca, uoči izbora, Andrej Plenković je više puta jasno naglašavao kako će i ovaj izborni ciklus ići sa svojim dosadašnjim partnerima, a to su svakako predstavnici manjina, njih osmero. Međutim, kod predavanja izbornih lista, Milorad Pupovac je rekao da oni nisu pupčanom vrpcom vezani za HDZ, nego da će ići sa oni ko će ispunjavati njihove cilje, zapravo ko će pobjediti. Je li to zapravo se dogodio nekakav raskol između SDSS-a i Andreja Plenkovića? Je li se Andrej Plenković tu malo preračunao, pa je istrčao, to su naši partneri, a sad ispada da su partneri samo ako će HDZ pobjediti? Ali manjine su uvijek partneri pobjednicima, nema ništa tu novo, sam Pupovac nije ispričao. Međutim, ukazuje na nešto drugo, a to je da očekuje poraz Andreja Plenkovića. Dakle, takva izjava sa listom SDSS-a, kao što je rekla moja predsjednica, strankom koja je stranka koju je stranku osnovao osuđeni srpski ratni zločinac,
a ja uvijek dodajem stranka aboliranih četnika, jer kad vi pogledate zapravo upravo vodstvo te stranke, unutra je Stanimirović, unutra su osobe koje su aktivno sudjelovale u rušenju i razaranju naše domovine, a sada su abolirani, nažalost, zakonom o aboliciji i sudjeluju i dan danas u rastakanju naše domovine, jer im nikad nije odgovarala slobodna i nezavisna Hrvatska. Oni su izgubili svoju državu, a ovu ne mogu vidjeti. I zato jest cijela ova priča. Vi ako ćete pogledati što oni sve dobivaju kao partneri, dakle, od političke moći, od strategija koje planiraju, a koje rastaču Hrvatsku, od financijskih potpora, nenormalnih financijskih potpora, dakle, vi imate situaciju da vam razno razne potpore dobivaju, državne potpore dobivaju pripadnici, abolirani četnici, dok hrvatski branitelji ne mogu dobiti. Da, znate u čemu je tu problem? Jer ako je Andrej Plenković računao na 8 zastupnika kao svoje koalicijske partnere, to znači da, recimo, ako se dogodi da on zajedno sa njima ima 76 ruku, da će se možda dogoditi da će oni reći, ne, mi ne idemo sa vama, ne, mi idemo s ovima drugima. Ne. Dakle, da oni nisu čvrsto vezani nekakvim koalicijskim ugovorom, nego isključivo slobodnom procjenom u trenutku kada izbori budu završeni, kada budu vidljivi rezultati. Pupovcu apsolutno nije bitno je li to Andrej Plenković ili neko drugi. Pupovcu je bitno da nastavi svoj proces, dakle, proces srpske samostalne stranke, koja je na kraju krajeva ukinuta. Nemojmo zaboraviti da je Srpska demokratska stranka ukinuta, pa je onda iz te stranke srpski ratni zločinac osnovao sadašnju. Njima jedina opcija, jedini način postojanja, razlog postojanja jest ukidanje ove države, poništavanje ove države, poništavanje rezultata koji su hrvatski branitelji, hrvatski ratnici u Domovinskom ratu izborili, a koje je, nemojmo zaboraviti, dakle, hrvatski narod na prvim referendumom, a onda i prvim izborima se odlučio za slobodnu i nezavisnu državu. Nekako se taj dio, pogotovo u školama, jer tome sam dosta posvećena, preskače. Dakle, naša djeca ne uče dovoljno o načinu na koji je zapravo nastala naša domovina. Nemaju pojma, pitajte ih, neće znati. Što mislite, je li Miloradu Pupovcu i njegovoj ekipi pozicija kojim omogućuje ova država, dakle, jedan udoban život, cijeli niz raznih izvora prihoda koje ostvaruju od nekretninskog biznisa pa do raznih državnih agencija, proračunskih sredstava koje ostvaruju zajamčeni saborski mandati, tako da, je li takva jedna udobna egzistencijalna politika za njih dovoljan motiv da rade sve što je potrebno kako bi ova država opstala? Ne. Bez obzira, dakle, nemojmo zaboraviti, a podsjetit ću vas, Tesla banka je osnovana da bi, dakle, pod navodnicima, da bi srpski povratnici imali mogućnosti, odnosno financije, kad se vrate u Hrvatsku, izgraditi nekakve svoje biznise i tako dalje. U tu Tesla banku su uvučeni, nažalost, hrvatski poljoprivrednici. Na čelu joj je bio Pupovac i uništio je tu Tesla banku. Uništeni su hrvatski privrednici koji su ulagali u tu banku. U Srbiji je direktorica te podružnice završila u zatvoru. Znate kako je Pupovac završio? Tako da mu je Hrvatska osigurala novu novčarsku instituciju koja se zove Tesla razvojni fond, koja funkcionira po principu županija, dakle, spajanja tih financijskih centara i umrežavanja. I mi danas imamo ovo sada što se događa, a to je, dakle, oni se bogate na Hrvatskoj,
ali njima nije bitna, znači njima je bitno rastočiti Hrvatsku. Pupovac provodi velikosrpsku politiku. Velikosrpskoj politici nikada nije odgovarala slobodna i samostalna i nezavisna Hrvatska. Možemo samo pogledati što se dogodilo. Ali onda pili gradu na kojoj sjedi, dogodilo, ne? Ne pili gradu na toj sjedi. Ja mislim da on se dobro osigurao za svoju budućnost investicijama u stranim bankama. A ono što je bitno spomenuti, to je Srpska pravoslavna crkva, koja nema nikakve veze sa vjerom i sa pravoslavljem, nego ima veze sa teritorijalnim pretenzijama i dokazano je paramilitarna, ono, paravojna formacija u Hrvatskoj koju on štiti, koju mi plaćamo i koja odnosi sredstva u Srbiju. Samo pitanje trenutka, pa sjećate se kako je niški specijalac u odori, ne znam, popa, zaposio manastir u Crnoj Gori. O čem se tu radi? Ne. Ali da bi sve to bilo moguće, potrebna je potpora određenog dijela hrvatskog političkog, političkih subjekata, političkih stranaka. E sad kad pogledamo stranke ljevice, osobito njihova vodstva, ne, ima li Hrvata u hrvatskoj ljevici, ne, barem u njihovim vodstvu, ne, kad pogledate? Pa ja mislim da bi bilo jako bitno da mi imamo dobre službe sigurnosti, pa da se vidi ko njih financira. Naprimjer, stranku Možemo. Ko je s tolikim novcima financirao stranku Možemo? S kojim interesom? Stranka Možemo je došla na vlast na komunalnim temama, koliko ja znam, u gradu Zagrebu. Jel? Prvo što su napravili, to su udarili na obitelji, na djecu, je li tako? Ne? Sa, evo, u mom susjedstvu u zelenoj zoni odlažu biološki otpad. Evo, sad smo neki dan bili na prosjedu u Trnavi, jel? Gdje su ljudi svojim sredstvima 60. godine izgradili društvene prostore koji motiraju i tjeraju ih van. Jel? Znači, oni uopće se ne bave komunalnim poslovima, bave se isključivo ideološkim pitanjima. Ja ne znam da je civilizacijski iskorak hodati u kondomima i crtati cvjetiće po trotoaru. Ja ne razumijem šta je to. Prema tome bi trebalo sigurno dobiti dobar izvještaj ko ih je financirao, zašto i što oni uopće rade u Hrvatskoj. Da, ali evo, dobro su se posložili ovaj ulet Zorana Milanovića, digo im je ono vjerojatnosti za osvajanje mandata na jednu dosta visoku razinu, čini se da, evo, pa upravo smo mi da su na dobrom putu da dođu na vlast. Na prošli tjedan smo, kad smo bili na prosjedu, rekli da odmah po završetku izbora krećemo sa skupljanjem potpisa za referendum za skidanje mandata gradonačelniku grada Zagreba, zbog toga što uopće se nije držao svojih predizbornih obećanja i da je to prvi u nizu političara za koje ćemo napraviti isto. Ne može baš uvijek sve što hoće i dokle hoće. Evo, mi možemo to pratiti po izlaznosti ljudi. Ljudi su odustali više od izbora, zato što šta će tamo raditi kad kogod im nešto obeća, i za toba radi šta hoće. Ja samo citiram našeg premijera, odnosno predsjednika vlade, koji je rekao ja mogu šta hoću. Direktno. Jel? To se događa i sa drugima. Što mislite, ili HDZ svjestan što će im se dogoditi ako ljevica pobjedi, osvoji vlast? Pa ja ne vidim više tu neke razlike između jednih i drugih. Dobro, šta mislite, hoće li se otvoriti? Pa ja mislim da ovi koji su tu ostali mogu slobodno preći u SDP. Mislim, nema tu neke razlike velike. Ne mislite da će biti rastavljeni? Ne, mislim da će biti, mislim da će se ti koji tu sjede, mislim da će se vrlo brzo složiti s onima s druge strane. Izbor Ivana Turdića... Oprostite, samo još jednu stvar. Da ne mislite da ja zagovaram podiobu. Ne. Ja zagovaram jedinstvo hrvatskog naroda. Prema tome, i oni koji su lijevi i oni koji su desni, oni spadaju u jedinstveni korpus hrvatskog naroda. I zato jedini je hrvatski predsjednik Tuđman imao snage i hrabrosti raspisati referendum. Pa vidi što to za narod doista misli. Sljedeći referendum koji je bio raspisivan bio je za ulazak u Evropsku uniju. Odmah je Ustav mijenjan. Ili nije bila dovoljna izlaznost. Jel? Za sve što smo tražili za toga nikad nije bilo referenduma. Sve je to napravljeno mimo volje naroda. Od NATO, Schengen, Euro,
Istanbulska konvencija, što god hoćete, sve je to napravljeno mimo volje naroda. Pa nam se sad događa da između dva među popisa od 90. i 2020. mi imamo milion ljudi manje. Jedan je dio što se ljudi nešto malo manje rađa, ali jedan veliki korpus ljudi je iselio. I to, naš najvažniji izvozni proizvod su postali obrazovani mladi ljudi. Mi nemamo uopće usklađene potrebe tržišta rada i obrazovnog sustava. Mi najviše ulažemo u obrazovanje i onda pustimo da ode. Pa moramo znati na čemu, uvijek kažu mi smo mali, mi moramo biti pod stolom jer smo mi mali u velikim državama. Pa Izrael je 2,5 puta manje od nas. Na čemu je on izgradio svoju snagu? Na znanju. Mi moramo ulagati u znanje naših ljudi koji znaju u znanje, između ostalog, što sam govorila i o ratu i o ratnim tehnologijama. Imamo mi tu puno što za naučiti od drugih zemalja. Ne moramo mi sad stvarati nekakvu, otkrivati toplu vodu. Pogledajte Švicarsku kako funkcionira, pa to je najsigurnija zemlja na svijetu. Ona nikad u rat nije ni ušla. Zašto nikad u rat nije ni ušla? Rekli ste, manje se rađa djecu u Hrvatskoj. Što mislite, je li to, znači majke, žene, a i onda njihovi muževi, recimo ako se o obiteljima radi, se odlučuju imati manje djece nego prije, recimo, 20-30 godina. Koji je razlog tome? Je li moguće da ljudi manje vole djecu, ili moguće da je u pitanju egzistencija pa se boje da neće imati novac, ili je neki treći razlog, ili je došlo do neke promjene u nekakvom identitetskoj, mentalnoj strukturi ljudi da... Pa ja mislim da... Roditeljstvo više nije toliko važno. Pa ja mislim da je svima roditeljstvo važno i da je obitelj osnovna struktura funkcionirana svakog društva. Međutim, sa zapada, što je došla ta nekakva ideologija o tome da svako mora imati nekakav jako markirani mobitel, pa tenisice, pa ne znam, su djeca šikanirana ako nemaju nekakvu majicu. Pa to, kad smo mi bili mali, to uopće nije bilo važno. Barem u mom kvartu se na to nije gledalo. Mislim da je to jedan od razloga. Drugi od razloga što nam je upravo fertilno sposobna populacija izašla van. Sad mislim da je prosječna starost Hrvata je 55-56 godina. Pa oni će biti za 10 godina svi umirovljenici. S čim mi mislimo uopće puniti mirovinski sustav? Da li to uopće nekom padne na pamet? Mi sad imamo negdje 1:1, možda nešto manje, zaposlenih na umirovljenike, 50% se puni za mirovinu i onako iz državnog proračuna. Kako će se financirati, a vjerojatna životna dob, mislim da se penje na 78 za žene u ovom trenutku, sad izračunato za Hrvate. Ja ne znam kako mi mislimo živiti uopće. Ukoliko se ne saberemo, ukoliko ne napravimo jedno zajedništvo, ukoliko... Mi nemamo strategiju razvoja razvijenog ni za šta. Svako ko dođe i preuzme vlast, krene od početka. Je li to tako? Izmisli novu strategiju razvoja privrede, poljoprivrede, šumarstva, industrije, brodogradnje i na kraju nemamo ništa. Mi ne znamo gdje ćemo biti za godinu, dve, tri, pet, zato što zato treba se složiti struka i politika. I jednom strategiju potvrditi referendumom ovog naroda, tako da je ona obvezujuća i za svaku sljedeću strukturu političku koja dolazi. Naprimjer, ja ne znam da li vi znate da u Švicarskoj jedan jedini plaćeni političar je predsjednik države. Svi ostali koji rade u politici, rade pro bono ili im je to čast. Ja ne znam zašto mi imamo 150 zastupnika u saboru. Ja ne znam što oni rade tamo. Po meni bi bilo 75 uvr glave koji jesu. Zašto mi uopće se bavimo samo politikom u Hrvatskoj? Zašto u politiku, evo sad gledam ovi svi mladi ljudi koji se javljaju, pa sad ne znam, tiktokeri, ovi oni koji, svi bi bili političari. Što je to tako zanimljivo u politici? Pa to je najteži posao koji sam ja radila u životu. U antičkoj Grčkoj je plaćanje poreza bilo pitanje časti i ugleda, jer onaj koji je mogao platiti porez, smatralo se da je sposoban zaraditi novac potreban za plaćanje, ali isto tako bavljanje politikom je bilo obvezujuća disciplina, jer na taj način čovjek je brinuo
o svojoj zajednici, pa o svojoj obitelji, o sebi samom. Ne? Evo, ovih dana, i danas je Komisija Hrvatske biskupske konferencije Iustitia et Pax izdala izjavu povodu predstojećih parlamentarnih izbora, gdje uz ostalo podsjeća katolike da vjera nije samo privatna stvar, nego ima i društvenu dimenziju. Dakle, vjernik je odgovoran za, ne samo za svoj privatni život, nego su odgovoran za život zajednice u kojoj živi. Zorice, što mislite, jesu li Hrvati nekako pobjegli iz politike, jesu li nekako, nekako kao da su uvriježio taj, možda još iz nekih ranijih vremena Jugoslavije, tako da, gdje je bavljenje politikom bilo na rubu nekakve izdaje, recimo, ulazak u partiju je bio, već si ti sumnjiv, prešao si na njihovu stranu, Hrvati su tu uvijek bili svojevrsna oporba državi, pa čak možda u nekim ranim. Jesu li Hrvati učinili tu jedno krivo formatiranje svoje mentalne strukture, pa iz tog razloga bježe iz politike? Prije svega u Jugoslaviji nije bilo politike u onom izvornom značenju politike, a politika je briga za javno dobro. Tako da apsolutno nije čudo da su između ostalog Hrvati, ali i vjernici tada nisu se ni smijeli. To je bio jednopartijski sustav. Nije postojala mogućnost da vam vjernik se bavi, odnosno da bude u partiji, jel? I da bude dio tih vladajućih struktura. U Hrvatskoj na prvom popisu je bilo oko 90% izjašnjenih kršćana. 84 nešto. 84 katolika. Katolika. 84% katolika, a oko nešto bliže 90 kršćana. Dakle, tu spadaju i ortodoksni i ove druge, baptisti i tako dalje. Zahtijevati ili razmišljati na način da se vjernik povuče ili da se traži da se zatvori u crkvu ili u svoj dom izjašnjava tako, je van svake pameti, zato što ste onda zatvorili cijelu Hrvatsku praktički, jel? Odgovornost svake osobe, pa tako i vjernika, i dužnost je baviti se politikom u smislu onog pozitivnog, dakle, brigom za javno dobro, brigom za svog bližnjega, brigom za svoju obitelj i za sebe. Mislim, meni je van svake pameti kada kažu vjernici za vas nije politika, ili ti ideš u crkvu, nemaš šta se baviti politikom, ili da svećenik ne može, recimo, savjetovati što učiniti, dakle na koji način pružiti savjet, ne reći ti moraš napraviti to, jer onda je to, mi smo pobjedili taj sustav, izašli smo iz tog sustava, ali da su isto tako aktivni sa savjetima itekako. Ja bi se samo vratila na Milanovića i na Pupovca. Može. Još vrlo kratko. Dakle, nemojmo zaboraviti Pupovca i njegovu borbu kroz svoju stranku aboliranih četnika da se zaštiti, odnosno ospori progon ratnih zločinaca. Taj čovjek je zaštitio bezbroj osoba koji žive ovdje u Hrvatskoj, koji su optuženi za ratne zločine. Oni su pušteni na slobodu. Optužnice su ili odbačene ili su stavljene u ladicu, jer su zločini takvi da se ne mogu poništiti. Dakle, to je nešto, kad smo razgovarali o njemu i o tome da bi on održao, jel, Hrvatsku, ne bi održao Hrvatsku. Milanović i Ustav. Pa nemojmo zaboraviti 2013. kad je taj isti čovjek, samo je tada bio na poziciji predsjednika vlade, kršio Ustav, odnosno odluke Ustavnog suda vezano uz ploče, ćirilične ploče u Vukovaru. Dakle, postojala je jedna odluka Ustavnog suda koja je rekla zadržava se stanje sada kakvo je, ako je ploča razbijena ne smije se postaviti nova,
Pred pločama ne smiju stajati naoružani policajci i čuvati ih. Što se dogodilo? On je ostavio naoružanu policiju koja je čuvala i svaka ploča koja je razbijena stavljena je nova. Dakle, to je bilo direktno kršenje odluka Ustavnog suda, kao što i sada krši odluke Ustavnog suda, a da je izazvao ustavnu krizu, izazvao je onog trenutka kada je rečeno da će nositi liste SDP-a. Nažalost, Ustavni sud je tada trebao reagirati odmah, a ne mu dati dovoljno vremena kako bi povukao neke stvari i izvukao se iz... Jer tog trenutka on jest prekršio Ustav i tog trenutka je trebao biti maknut sa mjesta predsjednika države. Kako to razumijete? Dakle, evo, on je pobjedio je sa strankom na izborima za Sabor, tamo dvije i koje, to je 11. 12. kad je došao na vlast, pobjedio je na izborima za predsjednika države i sad mu ankete daju dobre izglede. Pa u čemu je stvar ako je, dakle, se radi o takvoj jednoj osobi koja kad je bio rat je ulogila krvinu, a kasnije kad je došla na vlast činila je... ponaša se ko Luj 14. Ono, ja sam car sunce. U čemu je stvar? Zašto Hrvati onda glasuju za njega? Ipak... Mislim da je narod neinformiran i da je zapljusnut sa mnoštvom dezinformacija. Evo, ja sasvim sigurno znam kada sam postala ministar da me dočekao na stolu jedan jako čudan zahtjev koji nisam mogla shvatiti šta se događa, da je jedna gospođa pitala zašto ja njoj ne isplatim mirovinu iz 93. Ne. Ja sam ostala sva zapanjena, kakva mirovina iz 93. Da bi poslije saznala da je gospodin Zoran Milanović u svom programu 21 najavio u dogovoru sa gospodinom Pupovcem da će on svim Srbima koji su ostali u Srpskoj krajini i nisu priznali državu Hrvatsku kao Hrvatsku isplatiti mirovine. Ne. Oni su izgubili sve sudove u Hrvatskoj, prvostupanjske, drugostupanjske i Ustavni sud Republike Hrvatske. Onda je gospodin Zoran Milanović zajedno s Pupovcem i sa svojim ministrima slao delegaciju u Beograd da se složi način na koji bi se to ipak moglo izvući iz Hrvatske. I onda su se dovili jadu da je to da je mirovina posljedica rada. Pa su onda u Ženevu na Međunarodnu organizaciju rada poslali tužbu koju je osnovali su sindikat umirovljenika Srbije i tražili su, u tom trenutku je bilo u sindikatu 80.000 ljudi koji su tražili povrat, oni su imali mirovinu od one države koju su oni priznali u tom trenutku. Ja kad sam, to je trebalo biti presuda u 6. mjesecu, ja sam prvo molila naravno odgodu zato što je došlo do promjene vlasti da uopće se mi negdje konsolidiramo oko tog što je, napisali kontratužbu. Uglavnom, mi smo, koja je bila poanta? Da se izbjegne Strasbourg, da se izbjegne Europa, da se izbjegnu naši sudovi i prenese direktno na Ujedinjene narode. Ja? Zato što oni imaju puno jače lobiste u Ujedinjenim narodima što mi imamo. Ja? Evo, na svu sreću ta je tužba pala i nisu uspjeli ostvariti ta prava. Međutim, evo vidite koje su sklonosti sadašnjeg predsjednika države, šta je on sve u stanju obećati na teret ovog naroda. Ali napoje, naziva je Milorada Pupovca etno biznismenom, kaže, žao mi što sam mu dao. Prigodno. Josipović, to nije. Ne, ne, ne. Milanović je napadao. Je, prigodno, isto kao što prigodno sad hvali branitelje, znate. Pa onda... oni su sretni da njima neku pažnju da, pa onda misle da on njih voli, ma ne voli on nikoga u ovoj državi, on je sklopio pakt s nekim drugim, po mom mišljenju osobnom. Ne. S kim, ne znam. Nada je vrlo skromno ispričala ovu priču, međutim, kad sam na početku rekla da biram ljude i da molim da biraju ljude iza kojih stoje rezultati, tih 80.000 Srba koji su primali mirovine, dakle oni su tražili dvostruko pravo mirovina, tražili su dvostruke mirovine i tražili su odštete. Da su dobili tužbu koju zaslugom gospođe Nade Šikić nisu dobili, tadašnji državni proračun Republike Hrvatske bi bankrotirao. Dakle,
predsjednica Hrvatskog bila, Nada Šikić, spasila je državu Hrvatsku. To je nešto, to je rezultat na koji se možete pozvati. Gospođa Nada Šikić je jednako tako našem hrvatskom korpusu u Bosni i Hercegovini, koji je zaslužan za obranu naših granica Hrvatske, a radi se o Hrvatskom vijeću obrane, dakle hrvatskim vojnicima Bosni i Hercegovini, pripadnicima Hrvatskog vijeća obrane, jednako tako vratila dug kojim je Hrvatska dugovala, kojim je obećavala godinama gdje su ih varali do besvijesti, opet zahvaljujući gospođi Šikić, oni koji su, ponavljam, zaslužni za obranu Hrvatske. Jer vojska Hrvatskog vijeća obrane je zajedno sa Hrvatskom vojskom obranila državu, dakle granice naše Hrvatske. Nemojmo to zaboraviti. To se jako često zaboravlja i stigmatizira one koji su itekako zaslužni i kojima bi trebali stalno davati Naslov izjave komisije HBK Lustice Baks, koju smo malo ranije spomenuli, glasi: očuvati dostojanstvo politike i ustavno pravni poredak države. Imate li dojam da da se ovaj naslov možda onako usmjerava na jednu osobu koju sada spominjemo? Znači, očuvati ustavno-pravni poredak države. Dostojanstvo i ustavno-pravni poredak države. Do sad Komisija Justicije i Paks uoči izbora nisu davali ovakve izjave. Jesu li oni sad tu nekakvu aluziju učinili kako bi se tu možda ZM prepoznao? Pa ZM se može prepoznati u mnogo čemu, međutim jamac očuvanja ustavno-pravnog poretka Republike Hrvatske je svaki hrvatski državljanin. To nije niti Zoran Milanović, niti Andrej Plenković, nego svaki hrvatski državljanin. Svi smo mi odgovorni za očuvanje ustavno-pravnog poretka i jednako tako, pa čak i po cijenu toga da trpimo, a moram priznat, postoji jedna grupacija od prije nekih 15 godina, zove se Stožer za obranu Hrvatskog Vukovara, koja je itekako trpila za očuvanje ustavno-pravnog poretka. I dobro, sad recimo Zoran Milanović ne postupi po uputama Ustavnog suda ili po možda nekim odredbama u Ustavu i prekrši Ustav. Ne, kako sad onda običan čovjek može se potruditi da ispravi tu njegovu... Onda se nadam da će treća stvar koju ću opet spomenuti o našoj predsjednici, gospođi Nadi Šikić, a to je da bi se mogla aktivirati zapravo protiv Zorana Milanovića postoji kaznena prijava za veleizdaju. Potpisnik je gospođa Nada Šikić. Da, ja sam to 2016. prevela. Dobro, mislite ozbiljno da bi to... Da, to je vrlo ozbiljno. Gospodinu Cvitanu, zato što ovaj čin koji sam opisala malo prije, ja doista ne mogu opisati nikako drugog čin neko vile izdajom. Da ti od svog naroda hoćeš uzeti i dati nešto nekom što ne pripada. Nakon svih sudova ignoriraš sve sudove, ti si predsjednik vlade ove zemlje, ignoriraš sudbenu vlast ove zemlje. Pone to napravi već 2013. Poznavajući hrvatsko pravosuđe i osobito DORH, duboko sam uvjeren da ukoliko bi netko pomislio da podstupi po toj prijavi, da bi taj koji bi trebao tu prijavu realizirati, bi onako uzeo, zgužao bi, ovako bi koš pogodio. Pušu novi vjetrovi. Znam da je to tako. Ali kako može običan čovjek postupiti? Ja znam da gospodin Cvitan se trudio svim silama da to ne uzme. Da pogodi koš. Da pogodi koš. Pa sam ja to odnijela gospodinu Plenkoviću neposredno prije izbora. Pa me gospodin Jandroković pitao, jesam li ja nekog pitala prije nek što ja sam predala tu prijavu? Onda sam ja pitala, kako vi to mislite, sam ja pitala, pa ja sam saznala za nepravilnosti, pa sam ih prijavila. Ne, niste to smjeli napraviti sami, to ste vi morali napraviti u dogovoru, ne. Dobro, ja sam to ostavila tamo, u stvari s tim je bio upoznat gospodin Plenković od prvog dana. Dobro, ništa nije poduzeo. I šta sad? Što napraviti u toj situaciji ako
predsjednik države prekrši ustav i krene onako na silu provoditi neko. Imamo, šta može običan čovjek napraviti? Imamo gospodina Turudića. Pušu novi vjetrovi. Imamo gospodina Dobro, Turudića. On dođe na vlast i smijenit će Turudića. A šta može običan? Rekli ste da je svaki čovjek mora biti jamac očuvanja ustava. Na koji način se Ja mislim da smo mi to već jednom prošli. Mi smo to prošli 90. Mi se sjećamo kako je to izgledalo kada smo razbrijali ploče Dorha u Gajevo, je li to u Gajevo? Mi smo već jedni, mi imamo utakmice u nogama, je li? Prema tome, demokracija ima i svoje alate i to ne znači da se narod ne može dići protiv... Znači, nekog... ulica nije isključena. A zašto bi bila isključena? Pa to je naš narod. Pravo. Pa to je naš narod, sve je to naš narod. To ne znači da neko može lagat, varat, ne znam šta sve skupa raditi, mi ćemo šutiti do besvijesti. Pa ne može, po Bogu. Pa pogledajte na što liči Njemačka, pogledajte kako izgleda Francuska, pa svi su na ulicama. Pogledajte Beograd na što liči. Pa niko ne kaže da to nije demokratsko pravo. Je li iko njima spočitao demokraciju? A nekako su Hrvati i ljeni izaći na ulicu i kad se nešto važno događa, pobuni se protiv. Ja mislim, da smo mi jako dugo bili u nekom drugom sustavu, jako, jako tlačeni sa puno drugih stvari. Ljude, ta hrvatska šutnja je ostala posljedica svih nekakvih zbivanja iz nekih drugih vremena. Još su svježe rane, još su svježa sjećanja na torture koje je hrvatski čovjek prolazio kada se pobunio na nepravdu, kada je zapravo isticao svoju pripadnost. Pošto cijeli narod ima PTSP od nekog komunističkog terora. Ali ima, ali to je, taj strah se može osjetiti u kostima ljudi. Vi njega možete prepoznati dan danas, nažalost. Ja spominjamo Ivana Turudića, kad se dogodila njegova i kandidatura, kasnije izbor, to izgleda kao da je bio taj neki klik nakon kojeg je Zoran Milanović oživio i krenuo u akciju instaliranja sebe za predsjednika vlade. Što mislite, koji razlog tome? Je li moguće da se u DORH-u nalaze neke prijave, neke informacije koje kada bi došle po mišljenju Zorana Milanovića u pogrešne ruke, kao što su to recimo ruke Ivana Turudića, da bi temeljem tih informacija se možda mogli pokrenuti neki postupci nakon koji bi on svijet promatrao kroz rešetke? Ima jedna narodna poslovica koja je tako slikovito opisuje upravo u situaciju Zorana Milanovića nakon imenovanja suca Turudića za glavnog državnog odvjetnika. Ona glasi: ne laje kera radi sela, nego radi sebe. Ja mislim da sam sve rekla. Ja bih nešto tu još dodala. S obzirom se tu zaista prijepori oko izbora glavnog državnog tužitelja, ne može se sigurno on birati natpolovičnom većinom u Saboru. Jer ga doista bira svaki put ona većina koja je uglavljena i koja je na poziciji. A njegova je mogućnost stvarno rušiti predsjednika države. Njegova je ovlasti ima za zatvaranje predsjednika vlade. Ja mislim da on mora biti biran na neposrednim izborima, jednako kao i predsjednik države, dobiti legitimitet ovog naroda da može obaviti svoj posao dalje. Ovako, ako je svako ucijenjen s nečim iza ćoška, pa mi stalno ništa ne možemo raditi. Da. I još bih rekla jednu stvar, stalno se kaže kako su to svi izborni, neposredni izborni procesi su skupi. Po Bogu, pa mi danas radimo sve putem e-građanina. Zašto mi ne bi prešli na digitalnu formu glasovanja? To bi omogućilo dijaspori da glasa. Da, onda bi ovi izgubili vlast, pa to je Bauke, to je lijepo. Pa naravno da da. A zašto se mi ne borimo za to? To je jeftinije. Pa vi možete sjediti doma i jednom tjedno imati referendum o nečemu. Prvo skupite ekipu najeminentnijih stručnjaka koji će vam obraditi neku temu, sve za i protiv nečega. A kako se boriti za to? Ne? Pa evo, intenzivno. Upravo smo zato i osnovani. Tako je. Ima nas. Referendum i izborni zakon su dva alata koji su najjači alati neposredne narodne vlasti. Pa vidite da ima tu dođe neki Kuščević ili ne znam koji već i koji to... E pa mi to ne smijemo dozvoliti. Ne smijemo dozvoliti jednog Kuščevića. Manipulira se hrvatskim narodom. Koliko ja vidim, taj Kuščević je rado viđen još uvijek u HDZ-u. Mislim, ja ne znam kako taj čovjek od sramote hoda okolo. Recite,
Kako bi ocijenili ova dva mandata vlade Zorana, Andreja Plenkovića? Ja kako bi ocijenila? Pa ovako, ja sam bila ministar u vladi Tihomira Oreškovića u kvoti Tomislava Karamarka, za kojeg ja smatram da je stvarno bio jedan zaista domoljubni političar. Tomislav Karamarko ili... Tomislav Karamarko. Tihomir Orešković, ne mogu reći da je bio, jer je on dugo vremena provodio u Kanadi i teško je govorio i naš jezik i teško je, on je bio u stvari korporativni menadžer, rekla bi, ne bih baš rekla da je bio jako orijentiran na domoljubnu komponentu, odnosno moje mišljenje da se država ne sastoji od granica, grba i zastave, nego je domovina je dom u kojem mi živimo, u kojem se svi osjećamo dobro. Tihomir Orešković, ja ne vjerujem da je on Hrvatsku osjećao svojom domovinom, mislim da je i napustio Hrvatsku iza toga. Tomislav Karamarko je. Mi smo imali 4 godine pripreme kako ćemo, kad dođemo na vlast, nešto raditi. Tako da sam ja dobila dobre rezultate zahvaljujući tome što smo mi u stvari znali uglavnom šta ćemo zateći, što je tu i pratili smo sve događaje koji su bili. Ne? I šta vam je Zoran Milanović i njegova ekipa ostavili kad ste pa evo, kad jedan sam ispričala dio, drugi je jako isto tako zanimljiv. 2003. kada je došlo do definitivnog raspada bivše Jugoslavije, odnosno kad Srbija i Crna Gora su se prestali zvati Jugoslavijom, sklapali su se međudržavni novi ugovori o dugovanjima iz mirovinskog sustava. Vi, ako ste odradili dio staža u Srbiji i Crnoj Gori, bilo gdje, vi morate participirati u vašoj mirovini u Hrvatskoj. Zadnja zemlja u kojoj ste radili, vi tamo podnosite mirovinu. Da li vi znate da od 2003. do 2016. nije uplaćena jedna lipa od drugih zemalja nama u mirovinski sustav? A mi smo isplatili svima sve. Onda sam ja naravno... Znači, mi smo bolji ili smo šta, bedastiji ili kako bi to nazvali? Pa nije to slučajno. Nije se tu promijenila jedna vlada. Od 2003. do 2016. je bila HDZ, SDP, pa došao HDZ. Jer prema tome, te se stvari ne događaju slučajno. Bili su različiti ravnatelji Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje koji su to znali. Prema tome, ja ne mogu kriviti da je to napravila jedna politička opcija. Zašto smo tražili isplatu? Pa evo, iza toga sam ja zvala, ne znam, došlo je državno odvjetništvo, porezna uprava i napravili su konkretno zapisnik o svemu i iz tih sredstava od onda je krenuo preračun. Jel? Tako mirovinska davanja ne zastarijevaju. I dobro, jel to danas jel se isplaćuje? Da, to, da, da, Srbije, da, sad je Srbije to pošto je išlo po, ne znam, 30 miliona eura su uplaćivali, jer su rekli ne možemo odmah sve, možemo li mi to u etapama, možete, uplaćite kako god hoćete. I uplaćuju. Uplaćuju, ali sad i redovno isplaćuju sva potraživanja koje jesu. Ali ne bi da nije bilo nade. Prema tome, iz tog se vratio dug Hrvatskog vijeća obrane od 2007. Koji nije bio vraćen. Jel? Prema tome, kad neko hoće se baviti politikom, mora nešto i znat prije toga. Dobro, kako bi ocijenili ove 8 godina? Pa ja, evo kažem da to sve ide od čoška do čoška. Ono što ja moram priznati Andreju Plenkoviću, a to je da je on u svom nastupnom govoru, kad je išao druši Tomislava Karamarka, rekao šta će napraviti. Ja se dobro sjećam njegovog govora u Lisinskom i on nije slagao ovaj narod. On vodi potpuno anacionalnu politiku, njemu je osnova sve što se treba događati, to je u Briselu. Potpuno smo zaboravili Tuđmanovu politiku da nama ne može određivati ni Beograd, ni Pešta, ni Beč, ni Brisel, jednako tako našu politiku. On se orijentirao potpuno na sve moguće evropske propise, ne uvažavajući potrebe hrvatskog naroda. Iako je on mogao, evo kako pogledate Orbana, ne kažem da se slažem u svemu s Orbom, daleko od tog, ali on brinuo o dobrobiti svoje zemlje. A dobro, Plenković maše podacima, rast mirovina, rast plaća, pa, upravo sam ja htjela stabilna situacija, ja sam htjela reći, jeftino gorivo, jeftini plin. To nije dom
ta domovina nije dom. Dom se ne sastoji od lijepih građevina. Ja moram priznati da je on zaista napravio, povukao puno sredstava iz Evropske unije i napravio je puno cesti, mostove, ne znam šta ne se poredno. Ulago infrastrukturu. Ne ulazim u to kako je to odredio, koja je to infrastruktura i šta su to prioriteti koji trebaju Hrvatskoj, da je potpuno zapustio poljoprivredu, da je potpuno zapustio industriju. Da, mislim... Je li gradio te ceste da bi se ljudi iselili iz Hrvatske ili da bi se ljudi mogli useliti u Hrvatsku? Pa to je kod nas dvosmjerni proces. Evo vidimo da su nam se sad uselili neki ljudi koji kulturom i običajem baš eto ne odgovaraju našim prostorima i selili su se naši prema vama. Da, evo i ova komisija Justice pak spominje, dakle, problem migrantskih kretanja. Je li to neki problem koji nas tek čeka u nekoj bližoj budućnosti? Nažalost, bojim se da. I ako ne budemo jako mudri u tome, kako... Da se može dogoditi da ćete možda za 5 godina ili Zorica morati nositi burku ili tako nešto? Pa ja sigurno neću, ali za Zoricu možda će nju to kačiti još, ali mene da, neće. Da, neće me kačiti. Kod migracija moramo znati razliku između ilegalnih migranata, odnosno vojske ISIL-a koja ulazi u Europu, i ljudi poput iz Bangladeša i tako, dakle, koji su ekonomski migranti i koji na zakonit način prelaze granice i ulaze u Hrvatsku. Ono o čemu se šuti u Hrvatskoj i jako dobro prikriva, a tu sudjeluju uz institucije i mediji, a to je da većina terorističkih napada koji su izvedeni u Europi su ilegalni migranti koji su došli balkanskom rutom, dakle prešli su, ušli su u Hrvatsku i dalje su nastavili svoj pohod, svoj zločinački pohod. To su vrlo ozbiljne stvari. Nažalost, Hrvatska o tome vrlo malo zna. Naše granice nisu zaštićene na adekvatan način. Mi imamo kvalitetnu policiju. Mi imamo kvalitetnu. Ne moramo mi dovoditi vojsku na granicu. Imamo specijalne postrojbe, ljude koji znaju svoj posao, ali koji su onemogućeni u radu. Imamo ljude koje ne prate tehnika i tehnologija, dakle država mora ulagati u opremu, mora ulagati u zaštitu. Vojska je nešto što dolazi na kraju. Ali ovo je vrlo ozbiljan problem o kojem se šuti, a već imamo posljedice, dakle ponavljam, to je ISIL-ova vojska koja dolazi ovdje i koja je već izazvala terorističke napade. Ja bih samo rekla da mi sa Bosnom i Hercegovinom imamo 1114 km granice. Policije sasvim sigurno nemamo dovoljno i koliko ja znam, jedan veliki kontingent policajaca je napustio policiju. Otišli su iz vojske, napustili su i vojsku. Zato što oni očito ne mogu izaći na kraj sa problemima koji se stavljaju ispred njih, jer nisu dobili adekvatne upute na koji način mogu reagirati u određenoj situaciji. Druga stvar koja je, i ljudi koji su došli iz Bangladeša raditi ovdje i koji doista rade, ukoliko mi želimo očuvati našu kulturu koja je tu, mi moramo pripaziti kada oni imaju pravo na državljanstvo. Prema tome, neke zemlje su se zaštitili na taj način da su, ne znam, stavili, ne znam, ako im je 6 godina vrijeme u kojem oni imaju pravo na državljanstvo, ogranili su im boravak na 5. I dobro, sad recimo, ako dođu svi ti Nepalci, Filipinci, pa se usele i dobe državljanstvo, šta mi ste, čiji će oni biti glasači? Za kog će oni glasati? Za svoje. Pa vi imate u Londonu, gradonačelnik Londona je Indijac.
Da, šta mislite, hoće oni glasati za desnicu, ljevicu ili će i oni tražiti neku manjinsku listu za sebe? Zajamčeni mandat. Nemaju status nacionalne manjine, ali ono što je stvarno problem u Hrvatskoj jest problem Ustavni zakon o zaštiti nacionalnih manjina, ono o čemu je predsjednica Nada govorila. Znači, kad se kaže o zaštiti, to izgleda kao da stalno neko napada. Zato bi trebalo štititi. Apsolutno je nepotreban, taj zakon je nepotreban. Tim zakonom je zapravo, mene to podsjeća na onaj Übermensch Adolfa Hitlera, gdje je postojala, dakle, rasa iznad, jel? Oni su zaštićeni, imaju sva moguća prava, oni imaju, dakle, njihov glas vrijedi za tri, ne za jedan. Oni imaju pravo prednosti zapošljavanja, razno razne ove financijske potpore i ne znam što sve ne. Znaš li onda treba štititi tako, imaju sve to? Upravo tako. Ali ono što je puno veći problem, a to je da temeljem Erdutskog sporazuma, koji je zakona, koji je bio zakon lex temporal, znači vremenski ograničen zakon, vrijedio je jednu godinu pa je produžen za još jednu godinu, temeljem tog zakona mi sada imamo na razini nacionalne, županijske, lokalne, odnosno uprave i samouprave, nacionalne manjine, kojih je u Hrvatskoj 3%, govorimo o srpskoj nacionalnoj manjini, je li isključivo i SDSS-u, stranki koja jedina participira u upravi, mi imamo premreženu Hrvatsku. Dakle, 3% zaštićene, ustavnim zakonom zaštićenih, vlada Hrvatskom, ali to nije 3%. U upravi ih je sigurno sada 60%. Dobro, što mište, je li to scenarije, mi nedavno smo objavili u knjigu Hrvatska na mučilištu Rudolfa Horvata, gdje se opisuje kako je 1918. godine stvorena prva Jugoslavija i šta se sve, koja to bila katastrofa za hrvatski narod do 1941. godine. Dakle, opisano je to razdoblje, onako taksativno, jel, čovjek je rezutska novina onog vremena, bilježje sve pamti, vrlo jedan vrijedan dokument koji preporučam svakome tko razmišlja, dakle, o nekim alternativama za Hrvatsku da to pročita. E što mislite, ponavlja li se nama u Hrvatskoj možda, odnosno može li nam se ponoviti taj scenarij temeljem ovoga što ste rekli? Ne, on već je sada, on sada je na dijelu, ljudi to ne prepoznaju, on je sada na dijelu. Stvaranje neke nove regionalne jugoslavenske... Prvi put od kad postojimo, imamo tu sreću i jedan od rijetkih naroda smo koji imamo svoju zemlju. To se sve događalo kad mi nismo imali Hrvatsku. Mi je sad ne smijemo izgubiti. Kažu da je treći mandat teško dobiti i Churchill ili ne znam, Merkelica, imati još neki primjera koji su odradili dobro jedno vrijeme, ali onda valjda ljudima dosadi ta neka vlast. Znate, američki predsjednik sa dva mandata, dosta te više. Mislim da ne su dosadi. Je li moguće da je li HDZ pogriješio što nije osvježio stranku, ponudio nešto novo, možda novi predsjedništvo ili šef? Nije mogo i da je htio. A s druge strane, čujemo iz raznih izvora kako ona ključna strana veleposlanstva koja u Hrvatskoj sudjeluju u oblikovanju naše unutarnje politike, zapravo već računaju na pobjedu te ljevice kako bi ovog briselskog momka uklonili, koji je tu donio francusku tehnologiju umjesto američke, barem u naše oružane snage, i priželjkuju da Zoran Milanović, kakav god da je, preuzme vlast, da možda neko iz HDZ-a, pa da će možda umjesto Plenkovića se pojaviti neko poput Anušića da preuzme HDZ, koji bi onda možda participirao na poziciju predsjednika države, koji je onda predsjednik, odnosno zapovjednik vojske. Dakle, o takve neke priče kruže. Ja u stvari mislim da bi trebalo zakonom zabraniti svakome da bude duže od dva mandata, bilo gradonačelnik, bilo premijer, bilo predsjednik. Jer inače prelazimo u nešto što je Putinova Rusija ili nešto slično tome, mislim, dobiva domenu kralja ili cara. Mislim da u tom ne želimo živjeti. Dobro, što očekujete, evo na kraju razgovora ovoga, što očekujete novim izborima? Ko će pobijediti?
Ko će pobijediti? Ja se nadam da će pobijediti zdrav razum. Dobro, nada ste pa se nadate. Ali ovaj, što zaista, kad biste se trebali sad kladiti? Mislim da će pobijediti zdrav razum. Evo. Ko je to? Da ćemo krenuti sve iz početka. Sad ste vi koji justicija, pak se oni kažu, treba birati, znate, kaže, nije dovoljno izaći na izbore, potrebno je zakružiti one liste i pojedince koji će na najbolji način zastupati hrvatske građane. E, sad, upravo tako. Tko su ti? Upravo oni tako. Za koji stoje rezultati. Birajte ljude i za koji stoje rezultati. Znate, dođe čovjek izborna lista tamo i sad gleda tamo 560 stranaka i sad kako zna ko je taj koji najbolje zastupa, ne? Pa zna, ako zna, pazite, zato nešto što ljuti, mislim šta vredi su to mene ljuti ili ne ljuti, imate kontinuirano u javnom medijskom prostoru samo određeni krug ljudi koji se vrti, jel? Mi ne možemo se de jure ljutiti na Zorana Miranovića što koristi svoju poziciju da pomogne SDP-u, to sve vreme radi HDZ. On sve vreme radi svoju kampanju u ovom trenutku dok je još na vlasti, nije li tako? Imate svega 3-4 stranke koje su još usto koje se negdje, sve ukupno u, ne znam, javnom prostoru imate 15 ljudi koji se prezentiraju, koji će sigurno zauzeti nekakve pozicije u sljedećoj vlasti. Svi mi ostali nemamo uopće mogućnosti pokazati narodu šta mi mislimo, koji su, pa da nas mogu kasnije prozvati, reći, e, ovo ste rekli, a niste napravili, sad ćemo vas kazniti. Ja bih volio da se to dogodi. Dakle, ovako, stalno, kako je Nada rekla, stalno se vrtimo u krug s istim ljudima, s istim obećanjima koja se ponavlja iz mandata u mandat. Ako vam neko nešto obeća u jednom ciklusu i ima 4 godine i u te 4 godine ništa od obećanog ne ispuni, pa nećete valjda birati istu osobu, jer će vas opet slagati. Ta osoba, ta politika vas je lagala. Pa nemojte ih birati, jer će vas opet lagati. Pružite priliku nekome drugome. A još bolje, pružite priliku onom iza kojeg stoje rezultati, koji je prepoznat, koji je nešto napravio u svom životu. Mediji, nažalost, u Hrvatskoj oblikuju javna mijenja. U medijima nas nećete vidjeti. Evo, zahvaljujući projektu Velebit, vidjet ćete nas. Kampanje, dakle, ušli smo u informatizacijsko doba, kampanje se rade i na društvenim mrežama i tako, pa postoji mogućnost da budemo vidljivi. Nažalost, nacionalne televizije ograničavaju vidljivost onih koji imaju nešto za ponuditi i oni koji mogu probuditi ovaj uspavani narod. Domagoj, ja smo se isto uključili sad u ovu kampanju na istu tu listu za domovinu. Naša ideja je bila, naš motiv je bio da uđemo, dakle, u taj politički ring i da onda s te pozicije, da umjesto da govorimo ljudi dajte vi nešto napraviti, nego dakle, da kažemo s pozicije idemo nešto napraviti. Namjera nam je pozvati, jer uvjereni smo duboko da će izbori biti za vrlo kratko vrijeme, bez obzira da li će biti ovo poništeno ili neka nestabilna vlada formirana, da pozovemo ovdje sve one hrvatske nacionalne političke desne, čimbenike stranke, predsjednike stranaka i da javno pred kamerama progovorimo o zajedničkom izlasku, jer duboko smo uvjereni da je potrebno učiniti sve da ovo budu zadnji izbori kada će hrvatska nacionalna desnica biti razjedinjena upravo zbog prijetnji koje nam se događa, koje nalikuju na ove iz 1918. a aranžirane sa ratom Ukrajini, sa ratom u Bliskom istoku, sa migracijama koje se događaju, sa koje kakvim prijetnjama tehnološkog vojnog napretka pada, recimo inflatornih kretanja, zatajenja, zastajenja u energetskim opskrbnim sustavima, inflatornih i tako dalje. Mi zaista se tu nalazimo na rubu nečega i vi kad slušate hrvatsku političku scenu o čemu ljudi pričaju, imate dojem kuda je sve tu oko nas mirno, dobro, ono, svi dobro žive, razmišljaju o budućnosti i turizmu, a zapravo situacija je ono na rubu nekako kolapsa. Ne? Što mislite, koliko će, hoće li konačno u toj hrvatskoj političkoj desnici, ono kako se kaže, iz onog srednjeg dijela tijela, misao, svjesnost doći do glave i posvjestiti kako je vrijeme da se više ne može na ovakav način i da je potrebno preuzeti odgovornost u vlastite ruke? Pa ja sam sasvim sigurna da hoće. U svim nekakvim ključnim trenucima mi nikad nismo zatajili.
Točno. Kad je trebalo. Dakle, Hrvati vam reagiraju ovako. Nekad im voda dođe do grla, niti prekrije nos, nego kad im prekrije tjeme, onda reagiraju, onda se probude i onda naprave posao i nakon toga opet odu na stoljetni stan. Pa meni je u stvari jako žao, zato što ti svi mladi ljudi koji su otišli u rat, oni su vjerovali, otišli su srcem i stvarno bili spremni dati život za ovu domovinu, neki su to i napravili. Dok su oni bili na ratištu, što kaže Andrija Jarak, njihovi roditelji su ostali bez posla, je bila pretvorba i privatizacija. To je bila prva bjesomučna pljačka Hrvatske, koja se nastavila do dana današnjeg. Ja sad doista ne znam šta se nama još treba dogoditi, da li zbilja oružana sila koja kreće na nas da se mi ujedinimo. Pa moramo shvatiti da mi nemamo druge domovine. Konačno smo nakon 1000 godina dobili tu jednu, pa nećemo ju ovdje sad izgubiti. Da. Hvala vam lijepo na gostovanju i puno sreće na izborima. Hvala. Evo, dragi prijatelji, nakon ovakvih temeljitih i pomalo jezivih ili sablažnjujućih kritika gomile apsurda koji se događaju u ovom hrvatskom društvu, možemo biti sigurni da je opstanak i postojanje Hrvatske države najbolji dokaz da Bog postoji, jer ne znam kako bi drugačije se sve to skupa moglo dogoditi, a činjenica, odnosno s obzirom da se to dogodilo zahvaljujući njegovoj volji, možemo biti sigurni da će projekt uspjeti, jer on zasigurno nije neki ludi broker koji će investirati u dionice koje će brzo propasti. Evo, toliko za sada, vidimo se ponovo za 36 sati.